Jedna majka izgubila je kraljevstvo. Ali ono što ju je slomilo nije bio pad Bosne, već gubitak njezine djece. Što se dogodilo princu Sigismundu i princezi Katarini nakon osmanskog osvajanja? Jesu li ikada više vidjeli svoju majku? Ovo je jedna od najpotresnijih priča srednjovjekovne Bosne. Gdje su završili dječak koji je trebao postati kralj Bosne i njegova mlađa sestra, nakon što je njihovo kraljevstvo nestalo s karte Europe? Jesu li zaboravili svoju domovinu ili su do posljednjeg dana nosili Bosnu u srcu? Ovo je priča o dvoje djece čija je sudbina postala simbol kraja jednog kraljevstva. Kada se spomene kraljica Katarina Kosačak-Kotromanić, većina ljudi odmah pomisli na njezin bijeg iz Bosne i godine koje je provela u Rimu, gdje je umrla čekajući vijesti o svojoj djeci. No mnogo manje poznata ostala je sudbina upravo te djece, princa Sigismunda i princeze Katarine. Njihovi životi promijenili su se u samo nekoliko dana, a ono što je uslijedilo ostalo je jedna od najvećih tajni bosanske srednjovjekovne povijesti. Sigismund je rođen oko 1448. godine kao sin bosanskog kralja Stjepana Tomaša i kraljice Katarine. Nekoliko godina kasnije rođena je i njegova sestra Katarina. Odrastali su na kraljevskom dvoru okruženi plemstvom, vitezovima i ljudima koji su vjerovali da će upravo oni jednoga dana nastaviti dinastiju Kotromanića. Njihovo djetinjstvo nije bilo poput djetinjstva obične djece. Od najranijih dana učili su kako se ponašati na dvoru, kako razgovarati s velikašima i kako predstavljati kraljevsku obitelj. Sigismund je bio odgajan kao princ koji bi jednoga dana mogao imati važnu ulogu u budućnosti Bosne, dok je princeza Katarina pripremana za život dostojan jedne europske kraljevske princeze. Ali izvan zidina kraljevskih gradova Bosna je prolazila kroz jedno od najopasnijih razdoblja svoje povijesti. Osmansko carstvo iz godine u godinu osvajalo je nove teritorije. Gradovi koji su se nekoć smatrali sigurnima padali su jedan za drugim. Glasnici su na bosanski dvor donosili vijesti o novim osvajanjima, a kraljevska obitelj znala je da se oluja približava. Godine 1461. umro je kralj Stjepan Tomaš. Bosanska kruna pripala je Stjepanu Tomaševiću, Sigismundovu starijem polubratu. Bio je to posljednji bosanski kralj. Njegova vladavina trajala je kratko, ali u iznimno teškim okolnostima. Sultan Mehmed II, poznat kao osvajač Carigrada, već je imao jasan cilj, osvojiti Bosansko kraljevstvo i potpuno ga uključiti u Osmansko carstvo. 2 godine kasnije taj je plan postao stvarnost. U proljeće 1463. golema osmanska vojska krenula je prema Bosni. Kraljevski gradovi padali su jedan za drugim. Bobovac, simbol bosanske kraljevske moći, nije uspio izdržati opsadu. Nakon njegova pada postalo je jasno da se Bosna više neće moći obraniti. Dok su se osmanske čete približavale, majka ih je pokušala skloniti na sigurno. Međutim, događaji su se odvijali prebrzo. Kralj Stjepan Tomašević uskoro je zarobljen, a nakon toga i pogubljen. Time je Bosansko kraljevstvo prestalo postojati kao samostalna država. U istom vihoru nestali su i mladi princ Sigismund te njegova sestra Katarina. Povijesni izvori navode da su oboje zarobljeni i odvedeni pred sultana Mehmeda II. Možemo samo zamisliti kako je izgledao njihov posljednji pogled prema Bosni. Iza njih ostajali su dvorovi u kojima su odrasli, ljudi koje su poznavali i zemlja koju više nikada neće vidjeti kao slobodno kraljevstvo. Put prema Carigradu bio je dug. Za dvoje djece to nije bilo samo putovanje u drugu zemlju. Bio je to kraj jednoga života i početak potpuno novoga. Za osmanske vladare zarobljena djeca plemićkog podrijetla predstavljala su vrijedne članove buduće državne elite. Ako su pokazivala inteligenciju, disciplinu i odanost, mogla su ostvariti iznimne karijere. Upravo je takvu priliku dobio i mladi bosanski princ. Sigismund je primljen u Enderun, elitnu dvorsku školu u palači Tapkapi.
Ondje nisu školovani obični učenici. U Enderunu su odrastali budući veziri, zapovjednici, diplomati i upravitelji Osmanskoga carstva. Obrazovanje je bilo iznimno zahtjevno, a samo su najbolji mogli napredovati. Dani su mu bili ispunjeni učenjem i vojničkim vježbama, a svaka pogreška strogo se kažnjavala. Cilj škole bio je od dječaka stvoriti čovjeka koji će besprijekorno služiti sultanu. Tijekom tih godina Sigismund prihvaća islam. S novom vjerom dobiva i novo ime Išakbek Kralolu. Zanimljivo je da naziv Kralolu doslovno znači kraljev sin. Čak ni na osmanskom dvoru nije bilo zaboravljeno da je riječ o sinu bosanske kraljevske obitelji. Povjesničari i danas raspravljaju kako se Sigismund osjećao tijekom tih godina. Je li prihvatio novi život iskreno ili zato što drugoga izbora nije imao? Je li noću razmišljao o Bosni i majci koju više nikada nije vidio? Na ta pitanja nema odgovora. Povijesni izvori govore o njegovoj službi, ali šute o njegovim osjećajima. Jedno je ipak sigurno. Išakbek pokazao se kao sposoban i obrazovan čovjek. Njegove sposobnosti nisu prošle nezapaženo, pa je ubrzo počeo dobivati odgovorne vojne i upravne dužnosti. U vrijeme kada je Osmansko carstvo vodilo ratove na više bojišta, odanost i sposobnost značile su više od podrijetla. Mladi bosanski princ postupno je stjecao povjerenje svojih nadređenih i postajao dio vojnog vrha carstva. Godine 1473. sudjelovao je u velikom pohodu protiv Uzuna Hasana, vladara Ejke Kojunlua, jednog od najopasnijih protivnika sultana Mehmeda II. Bitka kod Otlukbelija završila je velikom osmanskom pobjedom i dodatno učvrstila položaj carstva na istoku. Nakon toga Išakbeg obnašao je dužnost Sandžakbega u Karasiju i Boluu. To nije bila mala čast. Sandžakbeg bio je upravitelj pokrajine, odgovoran za vojsku, sigurnost i prikupljanje poreza. Takvu dužnost mogao je dobiti samo čovjek kojem je sultan vjerovao. Pak, život na osmanskom dvoru nije bio ispunjen samo uspjesima. Tijekom rata protiv Memlučkog sultanata Išakbeg dospio je u zarobljeništvo. Godine 1486. odveden je u Kero, gdje je proveo gotovo godinu dana. O tom razdoblju sačuvano je vrlo malo pouzdanih podataka, zbog čega su se kasnije pojavile brojne legende. Neke govore da mu je čak bio ponuđen brak s princezom visokoga roda, no za to ne postoje čvrsti povijesni dokazi. Nakon oslobađanja ponovno se vraća u službu Osmanskoga carstva, kao da se ništa nije dogodilo. Ratovi se nastavljaju, a Išakbeg ponovno oblači oklop i kreće u nove vojne pohode. Ali dok je on gradio vojničku karijeru, jedno pitanje ostajalo je bez odgovora. Što se u međuvremenu dogodilo njegovoj sestri, princezi Katarini? Djevojčica koja je rođena kao bosanska princeza, koje su bile namijenjene kraljevske odaje i politički brakovi europskih dvorova, nestala je iz povijesti gotovo bez traga. Prema većini izvora, i ona je odgajana i učena na osmanskom dvoru, gdje je primila islamsku vjeru. Prema jednoj predaji, princeza Katarina kasnije se udala za osmanskog plemića i živjela na području današnjeg Skoplja. Neki vjeruju da se upravo ondje nalazio njezin dom i da je ondje provela ostatak života. Ipak, za ovu priču ne postoje pouzdani povijesni dokazi, zbog čega njezina sudbina i danas ostaje predmet rasprava među povjesničarima. Bosna je izgubila svoje kraljevstvo. Jedan princ izgubio je svoju krunu. Jedna princeza izgubila je svoju domovinu. A jedna majka do posljednjeg je daha čekala da ponovno zagrli svoju djecu. Nikada ih nije dočekala. Ali njihova priča preživjela je stoljeća i ostala trajni podsjetnik da iza svakog velikog osvajanja stoje ljudske sudbine koje povijest nikada ne bi smjela zaboraviti. Ako vam se sviđa ovo što radim, ja bi vas molila da zapratite moj kanal, sve je besplatno, a meni jako puno znači.